našu svečanu božićnu priredbu. Ove godine priredba nosi naziv Probudimo dijete u sebi. Njena posebnost je u tome što u njoj, osim učenika, sudjeluju i mještani. Mame, tate, bake, čak i prabake, bivši učenici i naravno djelatnici škole. Vjerujemo da ćete biti zadovoljni našim programom te da ćemo vas nasmijati, ali i dirnuti u srce. Na samom početku priredbe potražit ćemo Djeda Mraza, posjetit će nas Anđeo s interneta, zapjevat ćemo u školski band. A sada pođimo u božićnu čaroliju u kojoj će nas pjesmom povesti zbor učenika i njihovih roditelja.